Znatna sa nekog spomenuo tokom mog videa za Hello a Boss. Iz nekog razloga nisam rekao njegovo ime. Zašto? Postoji razlog. Zato jer ako kažete njegovo ime 3 puta, on uđe u vaš život i nikako ne može otići. Osim ako kažete njegovo ime 3 puta opet i onda on nestane. I pretpostavljam da bi ja trebao napraviti ovo. Za ovaj video. Kreni, Lidija. Da znam biti oprezna, ipak idem na ta mjesta grozna. Duhovi mene da mira, zove Budimira, Budimiru, Budimiru! Dakle, Bubimir, ili da ga zovem Beetlejuice, je crtana serija napravljena prema Tim Burtonovom filmu Beetlejuice, kako originalno, koji je puno blaži nego film prema kojem je baziran, jer u tom filmu Bubimir psuje, ponaša se ko kreten i nije baš da mu se može vjerovati. No, Bubimir se tiče više drugačiji. Više je nazovimo kao Deadpool lik, odnosno svjestan je svega oko sebe, čak povremeno priča sa publikom, koja ga gleda. Hej, klinci, mogu li doći živjeti s nekim od vas? Gorane, stari kompiću, mogu li k tebi? A sad još jedan put, i pjesma da kaže... Ej, Dunja, Romane, Maja, bilo tko, pomozite! I ima svakojake sposobnosti koje koriste na razovrste načine, da bi nekom smjestio jer mu je to došlo mu, dosadno mu je. No ipak ne može se uvijek naći u ljudskom svijetu, najčešće se pojavlju u ogledalu od Lidije, koja je njegova prijateljica. Ne pitajte me zašto, u filmu ona nije njegova prijateljica, jer poanta filma nema veze sa serijom, to je kao da znate. Uglavnom, ona najčešće poziva njega kada kaže 3 puta njegovo ime, ili uđe u svijet gdje on živi, a to je pakao. Nigdje zemska kako je prevedeno kod nas. Ovdje sam spomenuo da je sinkronizaciju odradila Ivana Wilkova-Wagner, ako nisam, sad to znate. No sa tim znanjem sada ih možete razumjeti da je Lidiji dosadno u životu, a Bubimir čini sretom i zato ga voli pozivati. I gdje se ni dvoje odlično zabavljaju. E sad, osim Lidije, ovdje se u seriji pojavljuju njezini roditelji, Dragec i Dalija. Da ja nešto pitam, ko je smislio ta imena? O, Saša Kolka. E pa hvala ti Saša, ti si genije. Dalje, neke njezine prijateljice iz škole i njezina suparnica, Klara Kuhač, koja doslovno ima glas od Nade Roko. Naša Lidijica zvijezda drame, pa što vam je, od ko bi to uopće gledao? Jedino bih ja ovdje mogla biti zvijezda i u tom komadu igrati Julku. A je biste vjerovali da u engleskoj verziji njoj glas daje Tara Strong? Ako ne vjerujete, pročitajte IMDb. E sad, u Nigdjezemskoj imamo sljedeće likove, Kostur koji bi trebao biti Francuz, no kod nas bi rekao da je John iz stare sinkronizacije Garfielda. Ništa sad ono značajno, no hej, on je Kostur. Zatim ova paučica koja pleše. I to je to, ona pleše. Big deal. I tu još imam razdobar sve likove. No moram spomenuti da se ovdje pojavljuju neki pješčani crvi. Koji se Bubimir boji i nije da su prijateljski nastrojeni. No okej, dosta se o tome, pređemo sad na moje mišljenje za ovu seriju. Pa, serija odlična, mislim da je čak bolja i od filma, jer ima one klasične fore koje se mogu pokupiti, a i općenito Bubimir je sa ovom serijom ušao u opću kulturu. Doslovno, nema ikog da ne zna za Bubimira, a ako ne pravite glas kao što je njegov, nije dobra interpretacija. Što je Marko Torjerač odlično odradio, mislim, poslušajte izvedbu na engleskom i njegovu verziju. But am I shopping for myself? No! I have to buy some for her. You see, I met Lily 1 year ago tomorrow, and well, she says it's... Our anniversary! Hey, Klinci, mogu li doći živjeti s nekim od vas? Gorane, stari kompiću, mogu li k tebi? A sad još jedan put! I pjesma da kaže... Hey, Dunja, Romane, Maja, bilo tko, pomozite! Ne viđate razliku, čak i njemačka verzija slična. I njegove fore koje izvodi su se usadile i u druge serije i filmove, koji su izašli poslije njega. Jednostavno, Bubimir je i redak biser koji se vjerojatno neće tek tako izbrisati. A što se mene tiče, obožavam ga. I slično kao što volim animanijake, na tu foru
i njega volim. A još ta sinkronizacija je jednostavno savršena i htio bi se sve epizode vrate, da onda svi možemo uživati u njemu. No, to se nikad neće desiti. Zar ne? Zar ne? Zar ne? No okej, okay, ako već niste pogledali Bubmina, što čekate? Odite ga gledati, vidite što nudi, nećete požaliti. E sad jedno ostaje ovo. Bubmine, Bubmine, Bubmine! Hvala na gledanju.